Živim.hr piše članak koji je u stvari citat. Naslov kaže: pila sam vodu od kiselih krastavaca 7 dana, a u ovome mi je najviše pomogla. Idemo vidjeti propagandu kiselih krastavaca. Na prvu može zvučati grozno, i na drugu, i na treću, i na petu. Novinarka Jeleana Polus Bronet odlučila je testirati vodu tijekom 7 dana, da vidimo što je ona naučila. Prvi dan. Volim jesti kisele krastavce, ali neću lagati. Pomalo mi zastrašila ideja da pijem vodu od kiselih krastavaca. Iskreno, morala sam skupiti hrabrost da zaista ne popijem. Navodi Jeleana. Drugi dan. Imala sam grčeve zbog menstruacije. Do kraja dana grčevi su nestali zbog vode od kiselih krastavaca. Treći dan, pije bez problema, trening je bio osobito težak, pa sam bila sigurna da ću sutradan osjećati bolove. Četvrti dan, bila sam gotovo sigurna da ću imati grčeve u mišićima od treninga, ali me ništa nije boljelo. Ali zaboravila je popiti vodu od kiselih krastavaca. Ne! Popila je kasnije. Peti dan. Obično me drugi dan nakon vježbanja tijelo najviše boli, ali još uvijek nisam osjećala grčem. Ne znam jesam li ušla u formu ili je voda od kiselih krastavaca učinila svoje. No svakako mi odgovaralo. Sada je to bilo sasvim normalno. Više nije morala skupiti hrabrosti da ga popije, ali se i dalje osjećala pomalo blesavo ispijajući ga. Šesti dan. Dosadašnje dane testiranja je provodila na poslu, a moj dečko koji mrzi kisele krastavce imao izraz gaženja. Jeleana. No kada sam ga pokušala poljubiti, nije pobjegao. Pa normalno da nije pobjegao. Ko bi pobjegao? Sedmi dan. Iako je uživala u provođenju eksperimenata, bilo joj je drago što je gotovo, jer je mogla jesti kisele krastavce kao normalna osoba. Nije tužna što je završilo, sretna je što je trajalo, a ja sam sretan što ovaj članak došao kraju.